Dobrodošli u Sarajevo, srce Bosne i Hercegovine, grad bogate historije, čarobne arhitekture i toplih ljudi. Sarajevo je mjesto gdje se susreću istok i zapad, tradicija i savremenost. Počinje na Baščaršiji, starom Osmanskom trgu. Miris svježe pečenih ćevapa i somuna ispunjava zrak. Sebilj, poznata česma, simbol je Sarajeva i mjesto gdje svaka kap vode priča priču o prošlim vremenima. Dok koračate dalje, prelazite Latinsku ćupriju, mjesto gdje je historija Europe promijenjena. Ovaj most pamti događaje koji su oblikovali svijet, ali i osmijeh prolaznika svakog dana. Sarajevo je poznato i po svojim sakralnim objektima. U jednom kvartu možete vidjeti džamiju, pravoslavnu crkvu, katoličku katedralu i sinagogu, simbol zajedništva i multikulturalnosti. Ovako Sarajevo priča priču o toleranciji i suživotu. Na kraju pogled sa žute tabije oduzima dah. Sarajevo, smješteno u dolini okruženoj planinama, podsjeća nas da su jednostavni trenuci često najljepši. Za svakog putnika Sarajevo nudi nešto posebno. Ovo je grad duše, topline i neispričanih priča. Dobrodošli u Sarajevo, grad gdje vrijeme staje, a srce ubrzano kuca.